Regulatorna suradnja. Kako ćemo zaštititi naše standarde u zaštiti okoliša? Kako ćemo zaštititi standarde u kvaliteti hrane? Kako će zapravo se uskladiti dvije velike ekonomije koje zapravo funkcioniraju potpuno različitim standardima? Upravo zato zeleni smatraju da u TTIP-u ne može se ostvariti regionalna suradnja na način kako je predviđena stavovima i pregovorima koje sada teku.